Dragi moj Zvonko, dragi moj Gaga, dragi moj Vučko. Odlazeći na nebo, sva trojica ste na zemlji ostavili po jednoga brata, kojemu je ime Veseli. A na nebo ste otišli u večno društvo sa bratom kojemu je također ime Veseli. Evo, sve se trojice zajedno ubijeni u istom danu, na istom mestu, od iste zločinačke ruke. Zločin se ne oprašta, nema ni hrišćanstva, ni crkve, ni patrijarha, ni Boga, ni političke stranke koja sme zločincima uputiti jednu reč ljubavi ili spremnosti na oproštaj. Ja im kažem, platit će svi oni koji su ubili ove ljude svojim glavama. I neće to biti čin nikakve osvete, nego čin pravde. Zvonko, što si započeo, bit će dovršeno. Gaga, što si započeo, bit će dovršeno. Vučko, što si započeo, bit će dovršeno. Tvoricu, a mi zavetovani da ubicama i ovom prokletom poretku što pre dođemo glavnim slovom.